je da smo evo još jednom ovdje u Jasenovcu na 77. godišnjici obilježavanja proboja iz ovog zločinačkog ustaškog logora. Došli smo odati počast svim žrtvama nevinih ljudi koji su ovdje stradali u vrijeme Drugog svjetskog rata, u vrijeme fašističke nezavisne države Hrvatske. Žao nam je svih koji su ovdje poginuli, i Židova, i Srba, i Roma, i Hrvata, i antifašista, i svih koji su bili protivnici tog režima. Važno je da za mlade generacije u našem obrazovnom sustavu naši mladi mogu na jasan način saznati i naučiti što su bili ti zločini, kakvog su karaktera bili i koliko zlo se događalo za vrijeme Drugog svjetskog rata. Meni je drago da je danas, nakon dvije godine od trajanja epidemije, omogućeno da ovdje bude puno veći broj ljudi nego što je to bilo u 2020. i 2021. Vjerujem da će i u budućnosti biti još više. Drago mi je da su na ovoj službenoj komemoraciji bili praktički svi oni koji su pozvani. Predstavnici židovske zajednice su najavili da će iz vjerskih razloga između ostalog biti ovdje idućeg tjedna. Mi smo ovdje kao i uvijek, službeno, s dostojanstvom, s poštovanjem prema žrtvi i sa nastojanjem da vrijednosti koje dijelimo u hrvatskom društvu budu one na kojima je satkana suvremena, moderna Hrvatska, nastala u Domovinskom ratu, nastala na žrtvi hrvatskih branitelja, ali koja dijeli univerzalne vrijednosti suvremenog svijeta i demokracije. I upravo je zato jasna osuda zločina koji su počeli ovdje u logoru Jasenovac izuzetno važna i bitna, a još jednom kažem, ne samo za žrtve, nego za mlade koji dolaze i koji tek trebaju osvijestiti sve ono što se događa u našoj povijesti.